Diskriminacija žena globalni je problem i prisutna je u svim slojevima društva. Istraživanja pokazuju kako je diskriminacija najizraženija kada se radi o zapošljavanju. Na tržištu rada preko 70% žena osjeća diskriminaciju u svakom aspektu, preko 50% se izražava da je nadređeni na njihovom poslu upravo muškarac i preko 80% njih izražava stav da žene i muškarci nemaju jednaka prava, jednake uvjete ni za uspjeh, ni za općenito neko uspjeh i na poslu i u životu u tržištu rada i uvjetima kakve vladaju trenutačno u Bosni i Hercegovini. Istraživanja su pokazala da žene u Bosni i Hercegovini u gotovo svim sektorima za iste poslove primaju značajno manje plate od muških kolega. Osim toga, problemi žena koje se odluče da formiraju porodicu su brojni, a počinju već na razgovorima za posao. Prošle godine evidentirano je 1,6% porast nezaposlenosti žena. Također, primanja, odnosno naknada za rad, različita je između muškaraca i žena u Bosni i Hercegovini i ona je u razlika negdje oko 9%. Tako da satnica za muškarce iznosi otprilike 3,9 maraka, a za žene 3,5%. No neka statistička, nezavisna statistička istraživanja govore da žene u Bosni i Hercegovini skoro pola godine rade džaba. Žena onog momenta kad ostane trudna na svim područjima nailazi na probleme. Dakle, od radnog zakonodavstva preko brige i staranja o djetetu. Organizatori kampanje Jedna milijarda ustaje poručili su kako će nastaviti ukazivati na problem diskriminacije žena te nastaviti s provođenjem aktivnosti kojima će se zalagati za poboljšanje njihovog položaja u društvu.